Više od 150 djece i mladih u Zagrebu je sudjelovalo na državnom robotičkom natjecanju. Sa svojim robotima, napravljenim od Lego kockica, pokazali su da u Hrvatskoj u budućnosti neće nedostajati istraživača i inovatora. Najmlađi natjecatelji bili su učenici 3. razreda osnovne škole, no godine su u ovom natjecanju samo broj, jer ostvarili su bolji rezultat od nekih starijih kolega. Matija Mlinarić. Mladi robotičari ove su godine bez publike, ali sa zdušnom potporom kolega iz tima upregnuli svoje robote i krenuli na igralište. Među najboljima je bio najmlađi tim kojeg su činili učenici 3. razreda osnovne škole iz Zagreba. Drugi smo od 5 timova što su bili u ovoj učionici od 2 prostorije i nismo to očekivali bili. Mislim, ipak smo tek početnici, tek smo počeli. Pa je to jako lijepo za vidjeti i čuti. Napravio sam sve što smo mislili, što nam je bilo u planu. Najteže nam je bilo napraviti košarku i klub. Mentori zadovoljni. Pripremali su se mjesecima, no za djecu to nije bio nikakav napor. Iako im je ovo prva godina informatike u školi, bili su toliko zainteresirani za to, toliko su, sama djeca su radila, da ja uopće nisam trebala biti uz njih. Pustila bi ih dole i radili su, kažem, satima. Među natjecateljima je bilo i onih starijih poput sedmaša s Bola na Braču. Iako su obavili neke zadatke, nisu pretjerano zadovoljni konačnim rezultatom. A iskreno očekivao sam malo više. Malo nas nije baš slušao. Neposlušno, šta ćemo. Treba odraditi još 2 vježbe, ali nije uspjelo, zapeo je. Pa, nije bilo loše, napravili smo nešto ipak. I nešto što nismo očekivali da ćemo napraviti. Robotika je među mladima sve popularnija, pa ni ne čudi što se na natjecanje prijavljuje sve više ekipa. S obzirom da je ovo 5. godina što imamo ova natjecanja u Hrvatskoj i svake godine imamo sve više i više timova, ja sam zapravo jako zadovoljna. Ove godine imamo nekih 10 novih timova u odnosu na prošlu godinu i toliko ima kreativnih rješenja, kreativnih ideja i tog zajedništva među njima da sam oduševljena kako je ispalo. Na kraju učenicima je bilo najvažnije zabaviti se, a svi oni koji nisu ostvarili rezultat za pamćenje, nema sumnje, dogodine će biti još bolje motivirani i spremni za nove izazove.